Danas se u Mostaru i u Nevesinju obilježava 30 godina od iseljavanja i stradanja Srba sa prostora doline Neretve. Jutros je služen parastos, a potom je i održana akademija u znak sjećanja na ubijene pripadnike srpske nacionalnosti. Tradicionalno na današnji dan u rijeku Bunu, dakle pokraj Mostara, spušteno je i cvijeće za sve ubijene Srbe upravo na tom području, što se dogodilo 1992. godine. Kako je danas poručeno, mjesec lipanj će ostati upamćen kao mjesec u kojem je u dolini Neretve protjerano više tisuća pripadnika srpske nacionalnosti, spaljena i uništena njihova imovina, te je više stotina ljudi ubijeno, a mnogi su i nestali. Od njih se za danas traga za 83 osobe. Evo izjava. Trebamo se sjećati i da trebamo pamtiti kroz šta je sve srpski narod, građani Mostara, građani Hercegovine, srpske nacionalnosti prošao prije 30 godina. Sada kada se osvrnemo za taj kratak, nakon ovog, sa ove kratke vremenske distance, vidimo šta je taj narod propatio, na koji se način odnosilo prema njemu, koliko je civilnih žrtava, koliko je žrtava vojnih, koliko je uništene imovine i kao posljedica svega toga, gdje je on danas. Poruka je da se nikad nikome ne ponovi, naravno, ovo, da Mostar bez Srba nije Mostar. Ovo je grad različitih kultura, različitih nacionalnosti i to se mora vratiti na ovo područje. Ono što posebno u svakom svom isticanju kažem, da tužilaštvo nije odradilo svoj posao do kraja. Nakon Mostara i Bune, obilježavanje je danas nastavljeno u Nevesinju. Kada su u pitanju sudski procesi za ratne zločine nad Srbima u Mostaru, pred sudom Bosne i Hercegovine vođena su dva procesa, i to za zločine u logoru Dretelj, a 6 osoba je osuđeno. Toliko za ovo uključenje iz Mostara.